Srbija je na evropskom putu, ali brinemo sami o sebi, poručio je predsjednik Vučić. Evropska unija posle Brexita začaurena je, ne vidi širu sliku. Lavrov podržao novu Evropsku uniju u kojoj je i Srbija. Albanci kreću u ofanzivu 4. septembra, odustaju od primjene Vašingtonskog sporazuma. Priština počinje sa lobiranjem za nova priznanja. Ove i ostale vesti iz današnje štampe komentariše Suzana Grubješić, predsjednica Centra za spoljnu politiku. Ona je moja gošća. Dobro jutro. Dobro jutro. Suzana, moram da vas pitam na početku odmah vaš utisak sa ovog Bledskog foruma. Kakav utisak je ostavio ovaj forum na vas? Pa znate šta, da je neko gledao ko ne zna ništa o Evropskoj uniji, onaj bar prvi liderski panel, ako izuzmemo obraćanje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, sve ostale, da je, kažem, neko gledao ko nema predstavu o Evropskoj uniji, prva pomisao bi bila ovi ne mogu ni oko čega da se dogovore, jer panel koji je nosio naziv Budućnost Evrope pretvorio se u panel o migracijama. Migracije jesu veliko pitanje, ali mislila sam i ja koja to pratim, a i mnogi drugi, da je to pitanje rešeno valjda posle onog velikog migrantskog talasa 2015. godine, ali ispostavlja se da i dalje nema zajedničke evropske politike prema migracijama, da nema zajedničke politike prema azilu i da u svetlu događanja u Afganistanu i povlačenja i američkih i ostalih trupa i najave novog migrantskog talasa, Evropska unija se opet suočava sa velikim problemom. Pa ali onda to upravo budućnost Evropske unije. Šta nam to govori u stvari? Pa to nam govori da nema mnogo strateškog promišljanja, nažalost, makar ne od strane onih učesnika koji su juče bili na panelu, a tu su bili predstavnici Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Češke, ali i predsjednik Evropskog savjeta i predsjednik parlamenta i ono što je pomalo i smešno, to je bila komesarka koja je zadužena upravo za tu veliku debatu budućnost Evrope, Dubravka Šujica, pa čak ni od njih nismo mogli da čujemo kako vide budućnost Evrope, šta je to što Evropska unija treba da učini da bi postala taj neki globalni igrač, jer njena uloga trenutna je da se nalazi između Sjedinjenih Američkih Država i Kine i da taj strateški neki limbo u koji je upala, možda ne uvek svojom krivicom, ali i nesposobnošću tog nekog vođstva, ne može da donese. Čuli smo i da se dosta o Kini pričalo. Pa da, Kina jeste tema koja je nepresušna. Kina je pretekla Sjedinjene Američke Države kao najveći trgovinski partner Evropske unije. Evropska unija je 7 godina pregovarala taj veliki investicioni sporazum sa Kinom koji se trenutno nalazi i zaglavljen u Evropskom parlamentu jer nisu svi zadovoljni time. To je najviše izgurala Nemačka, potom i Francuska, jer kako se kaže, sve može da propadne osim nemačkog izvoza. Dakle, Kina je ta koja je najveće izvozno tržište za nemačke proizvode. I u budućnosti mnogi vide taj povećani uticaj Kine svuda. Primjera radi, 50 puta je povećana trgovinska razmena Evropske unije i Kine u posljednjih 20 godina. I onda vide prodor Kine, naravno, neizostavno. Zapadni Balkan je tu i tako dalje i tako dalje. A kakav smo mi utisak ostavili na ovom forumu? Koliko je značajno naše učešće tamo? Značajno je što je predsjednik Srbije učestvovao, što je govorio o evropskom putu Srbije, o posvećenosti evropskom putu. To su sve dobre poruke koje su poslate u pravo vreme na pravom mestu, jer taj Bledski strateški forum postoji od 1996. godine. Ovo je 16. susret. Ja moram da pohvalim aktivnosti Slovenačkog ministarstva spoljnih poslova koje ima ne samo taj Bledski strateški forum, nego i onaj proces Brdo-Brioni. To su sve dobre i regionalne, ali i evropske inicijative koje jedna mala država kao što je Slovenija neguje svih ovih godina, bez obzira na to ko je na vlasti. To je nešto što ostaje i koja je vrlo aktivna u promovisanju politike proširenja, u uključivanju Zapadnog Balkana u sve evropske poslove i procese. A šta Srbija kao zemlja koja nije članica Evropske unije može da uradi na temama kao što su izazovi Evropske unije, svega onoga što se tiče? Meni je jako krivo što niko iz regiona nije makar neformalno uključen u tu debatu o budućnosti Evrope koja će trajati još godinu dana, što nas nisu pozvali makar simbolično da se i mi odavde iz regiona izjasnimo o tome kako mi vidimo budućnost Evrope. I to nije dobra poruka, bez obzira na to što su postojala nastojanja i civilnog sektora odavde iz Srbije i nekih prijateljskih zemalja da se i Zapadni Balkan na neki način uključi u tu debatu, ali nažalost, zaobiđeni smo. Možda će nekako biti neki privid, neke uključenosti, ali ništa više od toga. Mislim, ključni problem je u tome što nikako da se donese ta strateška odluka da je proširenje politički proces, a ne samo tehnički, i da ne treba da se zaklanja iza tog tehničkog procesa. Znači, potrebna je politička odluka Evropske unije o tome da će se širiti i da će primiti ceo Zapadni Balkan u svoje članstvo. To nedostaje svih ovih godina i to juče od ovih učesnika nismo mogli ni da očekujemo, osim lepih reči, podrške o evropskoj perspektivi i o tome da smo mi sastavni deo i tako dalje. Ipak treba suditi po delima, a dela ćemo videti možda do kraja godine. Da li ćemo uspeti da se pomerimo, da li će Srbija da otvori ova dva klastera, da li će... Šta očekujete? Od koga? Očekujem da se to desi, naravno. Želim da se to desi sad. A uvek se govori o tome i koliko je uopšte Evropska unija vidljiva u Srbiji i čini se nekako da i nije. Iako smo čuli i predsjednika Evropskog saveta koji je rekao da je zahvaljujući razgovorima sa Vučićem Evropska unija postala vidljivija. Kakav je vaš utisak? Moj utisak je da ni oni sami ne žele da budu vidljivi, da slabo rade na promociji onoga što su do sada radili, da im to nije u fokusu. A koju treba više da žele? Da ta neka strateška komunikacija Evropske unije ovde nedostaje, ne sada samo, nego svih ovih godina. Ja sam imala bezbroj razgovora na tu temu sa predstavnicima Evropske unije, naprosto ostaju u tim svojim zadatim okvirima, ne žele nikakav iskorak u promociji da naprave, pod izgovorom ne žele da se bave propagandom. Naravno da je interes i zemlje koja dobija tu i pomoć i podršku da to više promoviše. Ja se nadam da će toga biti sve više. To vas pitam, da ko treba više u stvari to da želi i da pokaže... Pa obe strane, ako tako pričamo. Znači jedna koja daje, koja pruža i druga koja prima. To je dvosmerna ulica. Kažu da bi trebalo da bude važno... Pa važno i Evropskoj uniji. Pa ovo je poslednji region na koji može da se proširi i da pokaže tu svoju veću prisutnost i veće angažovanje ukoliko želi. Ukoliko ne želi, naravno onda ćemo pričati o uticajima trećih aktera, kako tu kao i svuda nema vakuma, kad se neko povuče, neko drugi iskoči, onda ćemo pričati o uticaju Kine, Rusije, Turske, svih ostalih, samo zato što se Evropska unija povlačila. Mi treba da uložimo isto maksimalan napor da promovišemo za ovih 20 godina koliko je to Evropska unija dala bespovratne pomoći, što niko drugi inače nije. To je preko 4 milijarde evra. Da je naša trgovina sa Evropskom unijom 2/3 ukupne trgovine koju Srbija ima. To je trgovinska razmena, je skoro 70%, 67% i tako. Toliko otprilike sa Evropskom unijom, da je ona naš najznačajniji partner, da najveće investicije dolaze iz Evropske unije i tako dalje i tako dalje. I to nije zgore uvek ponavljati. Ali znate, nedostaje ono nešto, a to je, a kad ćemo da postanemo članica? Sve je to zahvalni smo, sve, ali ovaj proces predugo traje. Sve to nekako ostaje u senci kada čujemo i kada vidimo pa oni zapravo nas ni neće. Ovo sve što ste pobrojali, ovo bespovratna pomoć i to sve nekako pada. Pa i tu nema jedinstva. Imate zemlje koje žele i ne toliko što vole, ne znam, Srbiju ili nekog sa Zapadnog Balkana, nego i sopstvenih interesa žele. Imamo tu podršku, ali imate one čiji lideri dobiju alergijsku reakciju kad se pomene proširenje. Ne, još uvek ne. Dok se Unija sama ne reformiše, dok se tu ne srede stvari, nema govora o proširenju. Pa Edi Rama je tu, albanski premijer, uvek u pravu kad govori da čitav proces liči na čekajući Godoa. Da. I kako ćemo, hoćemo li ga ikad dočekati? Šta da radi Albanija? Koliko puta joj je obećano da će otpočeti pregovore. Severna Makedonija, šta je sve uradila u čitavom procesu? Od 2005. godine je kandidat. Promenila je ime zbog spora oko imena sa Grčkom. Šta sad treba zbog spora sa Bugarskom da postane Zapadna Bugarska? Jel bi to ispunilo nečija očekivanja? Dakle, to su sve u suštini izgovori da se ne ide dalje. Je li bliže Evropska unija raspadu ili proširenju? Bliža je nekoj konsolidaciji. Valjda će i ta ozbiljna debata doći na red kako da se konsoliduje, da mnogi su nezadovoljni postojećim stanjem i iz tog nezadovoljstva mogu 2-3 scenarija da se izrode. Jedan je da Evropska unija kreće u pravcu većeg ujedinjenja, drugi je da kreće u pravcu smanjenja nadležnosti organa Evropske unije, odnosno vraćanja suvereniteta nacionalnim državama. I treći je da se podeli ovako na nekoliko brzina, nekoliko krugova sa različitim stepenima integracije, pa mi u svakom slučaju ostajemo u igri, što bi se reklo, samo je pitanje kada ćemo mi ovako biti na dnevnom redu. Kada govorimo o podršci, može se čuti i pitanje koliko je dobro što nas Mađarska podržava. I evo sada imamo i Lavrov podržao novu Evropsku uniju u kojoj je Srbija. Pa ja ne znam šta je to. Iz ruskog ugla nova Evropska unija bi uključivala i Rusiju, pretpostavljam, tako da ne bih o tome... To je sad neka treća. Da, to je posebna tema, ali činjenica je da... Ali kada govorimo o podršci Mađarske... Pa znate šta, Srbija sa Mađarskom ima odlične bilateralne odnose. To kao bonus je još i ta podrška koju imamo. Pa ja mislim da jeste bonus uprkos imidžu koji Viktor Orban i Mađarska imaju u Evropskoj uniji, uz to i Poljska i još neke zemlje koje pripadaju ovom suverenističkom bloku, kao što sam rekla, koje žele u stvari da nacionalne države imaju veću ulogu u samoj uniji, da unija bude neka vrsta konfederacije u kojoj će nacionalne države vratiti sve one nadležnosti koje su prenele Briselu u toku procesa pristupanja, a i kasnije. Tako da Srbija nije u poziciji da se odriče onih koji je podržavaju. Uz Orbana tu i ostatak Višegradske grupe i Austrija i Grčka. Pa ne znam ni ko se ikada odrekao neke podrške. Upravo. Zašto bi? Zato što, jeli, on jeste u konstantnom trvenju i tenzijama sa institucijama Evropske unije, ali je u Evropskoj uniji. Ali je član Evropske unije i mislim da ove priče o mogućem izlasku Mađarske nemaju nekog osnova i utemeljenja. Zašto bi kad toliku podršku i pomoć i toliko novca dobiju iz evropskih fondova, ko bi se toga odrekao? Da, što bi rekli, nećemo hvala. Da. Kako da razumemo izjavu Olivera Varhelja? Proširenje je proces, ima faze i više administrativni proces nego politički. Treba da pričamo o političkoj, ekonomskoj, društvenoj i bezbednostnoj integraciji. To su teme za Zapadni Balkan. Imamo svež primjer Avganistan. Avganistan je daleko, ali Zapadni Balkan je ovdje naša odgovornost prema Balkanu veća nego prema Avganistanu. Ne možemo sebi dozvoliti da izneverimo Zapadni Balkan. Pa to lepo zvuči. Da, jel to znači da će Zapadni Balkan biti više na agendi Evropske unije? Pa To je merljivo, znate. Vidjet ćemo, recimo, najavljen je summit tokom slovenačkog predsjedavanja savetom u oktobru, Evropska unija, Zapadni Balkan. Vidjet ćemo da li će se tu neke strateške odluke doneti, ali ja se ne slažem. Komesar Varhelji je komesar za proširenje, ali proširenje, kao što sam rekla, nije samo tehnički ili administrativni proces, kako on kaže, nego pre svega politički. Zato je potrebna politička odluka. Da je samo tehnički, administrativni, mislim da su i Srbija, i Crna Gora, i Severna Makedonija, i Albanija ispunile onda maltene sve uslove da budu sutra primljene, ali nije tako. Srbija prvo ima jedan krupan politički problem koji je postao sastavni deo procesa evropskih integracija, a to je kosovsko pitanje. Makedoniju je decenijama sprečavala Grčka zbog imena, zbog spora oko imena da uđe. Sada se ispostavlja da je i Bugarska tu, koja traži povratak na neke istorijske, po njihovim rečima, istine, identitetska pitanja. Albanija, šta je problem s Albanijom? Ne žele da odvoje Severnu Makedoniju i Albaniju. Moraju da idu u paketu. I tako imate milion raznih stvari i izgovora koje vas sve vode do suštinskog pitanja hoće li biti proširenja ili ne. Ako će ga biti, kada će se to desiti? Je li Srbija i Crna Gora idu u istom paketu? Mislim da ne. Mi smo od 2018. u onoj strategiji proširenja izdvojeni kao zemlje koje su najviše napredovale, ali se nikad nije govorilo o paketu. U suštini, ceo proces od početka se zasniva na ideji da se svaka zemlja individualno ocenjuje, da nema tog grupnog prijema, da svaka ide po zaslugama, svaka napreduje po zaslugama, međutim, realnost demantuje i sve više se govori o paketu, o Zapadnom Balkanu i da se niko tu ne bi izdvajao, bez obzira na to što se uvek naglašava da je Srbija centralna zemlja na Zapadnom Balkanu, da Srbiju treba primiti kako bi povukla sve ostale i tako dalje. To je isto debata koja traje, kojoj se ne vidi kraj. A šta će u narednom periodu biti tema broj 1 za Evropsku uniju? Imamo i ovu migrantsku krizu koja nastaje, koja je u nastanju. Čuli smo i Sebastijana Kurca, kakav je njihov stav po pitanju migranata, odnosno izbeglica. Imamo koronu, Zapadni Balkan. Šta će ostati onako u zapećku? Pa evo, juče smo vidjeli da su migranti tema broj 1, da je to kriza koju će Evropska unija opet morati da rešava i sa Turskom, da plaća Turskoj, da zadržava te migrante. Turska, čiji predsjednik kaže ne, mi više ne možemo, jer 5 miliona već izbeglica iz Sirije i iz ostalih delova Bliskog, Srednjeg istoka boravi u Turskoj i tako dalje, ali to je taj bio dogovor sa Turskom, da ona drži migrante, a da Evropska unija za to plati. Da li će ponovo ići tim putem ili će možda okolne zemlje oko Afganistana isto dobiti novac da zadržavaju migrante, to je isto tema koja će biti u narednim mesecima raspravljana. Oporavak posle COVID-a, malo se o tome pričalo. Veliki paket pomoći, taj fond oporavka, je podeljen zemljama članicama. Dakle, svi preduslovi su stvoreni da evropska mašinerija krene, pre svega Nemačka kao motor, i da se oporavak ekonomski i svaki drugi desi u samoj Evropskoj uniji. To bi onda imalo, naravno, i prelivajući efekat i na sve ostale zemlje, i pogotovo na Zapadni Balkan, pošto smo vezani sa njima, ali nisam primetila da je ta tema toliko u fokusu, jer čim je izbila afganistanska kriza i povlačenje, odmah su migranti nametnuti kao tema broj 1. I naravno Kina. Šta će se desiti sa tim sporazumom koji stoji u parlamentu, da li će biti usvojen u skorije vreme ili ne, a onda imate i promenu u Nemačkoj koja dolazi. Angela Merkel odlazi sa političke scene, izbori su sada za manje od 3 nedelje. Na proleć imate francuske izbore, također neizvesne po sadašnjim istraživanjima, to ne mora još ništa da znači, ali to su neke stvari koje će preokupirati Evropsku uniju, a mi ćemo biti tu negde. Sad, to tu negde može da znači da se do kraja godine ovaj proces otkoči i da se svi pomerimo s mesta na kome smo sada, ali šanse da se opet nešto odloži za sljedeću godinu su također velike. Dobro. Jedan od naslova juče bila je izjava predsjednika da je forum na Bledu u senci inicijative Otvoreni Balkan. Šta je ta inicijativa do sada pokazala i šta možemo od toga da očekujemo? Kome to nije u interesu? Ko može to da zakuči? Pa nije u interesu onima koji su uvek kontrolisali proces regionalne saradnje, usmeravali ga, dizajnirali. Mi smo ovdje bili svi konzumenti tuđih ideja koje su smišljene negde i onda ih kao prihvatali kao svoje, voljno, nevoljno, nebitno, ali sama činjenica da postoji od 1996. od kad je nastao proces saradnje u jugoistočnoj Evropi do danas preko 60 regionalnih inicijativa vam dosta govori o tome da smo svi u regionalnim inicijativama, regionalnoj saradnji, ali da su mnogi bilateralni sporovi ostali nerešeni, da je to taj slon u sobi koji uvek prati svaki skup gde su lideri iz regiona prisutni. Sad pojavi se Otvoreni Balkan kao inicijativa koja je potekla odavde i naravno da se javljaju otpori. Gde je tu sad Evropska unija, gde su tu pojedine moćne zemlje članice da one upravljaju tim procesom. Naravno, svaki proces regionalne saradnje bi trebalo da uključi sve. Za sada Otvoreni Balkan uključuje samo 3 zemlje, ali ostaje otvoren za sve druge. Pa evo, Kosovo, prištinske vlasti krše Vašingtonski sporazum time što ne žele da se priključe inicijativi Otvoreni Balkan, koja se prethodno zvala Mini Schengen. To je jedna od tačaka u samom sporazumu, na šta su se kosovske vlasti obavezale, ali u međuvremenu, pošto je došlo do promene vlasti, sadašnje odbijaju da to urade. A sve je povezano i kosovsko pitanje je uslov za rešenje kosovskog pitanja, uslov za Evropsku uniju, a pitanje je sada koliko će ova najnovija situacija otežati dijalog između Beograda i Prištine. I šta ošte Brisel može da uradi? Pa ako sve bude ostavljeno Briselu, malo toga će biti urađeno. Mislim da je potrebno veće angažovanje SAD-a da bi se tu postigao napredak. Obzirom da je sada imenovan novi specijalni izaslanik, Gabriel Escobar, možda dođe do veće. Kažem možda, zato što postoje također američki prioriteti koji nisu toliko vezani za Zapadni Balkan. Zapadni Balkan je u suštini bar delimično, ako ne i većinski, prepušten Evropskoj uniji da se ona time bavi, ali ne vidim neki poseban optimizam ni kod koga da neki krupni koraci u dijalogu mogu da se naprave. Evo, sad u oktobru su lokalni izbori na Kosovu. Ne verujem da bi Albin Kurti hteo da u toku kampanje odlazi na dijalog sa Beogradom, sa predsjednikom Vučićem i da bude proglašen od dela kosovske javnosti, od većeg dela za neko ko ne vodi računa o Kosovu, nego ide i pregovara sa Beogradom, sa Srbijom. Tako da to su neke objektivne prepreke koje postoje, ali suštinska prepreka je da i dalje mi nije jasno kako nema ozbiljnijih reakcija na to što Priština odbija da sprovodi i briselski i Vašingtonski sporazum. Da li je moguće da je tolika moć u rukama Prištine da prkosi i Evropskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama? Na kakvu reakciju biste vi rekli, e pa ovako se radi? Pa sve osim ovih nemuštih saopštenja i konstatacija, kao što je portparol Evropske komisije konstatovao da je hapšenjem Todosijevića prekršen Briselski sporazum. I šta ćemo sad? A to što se ne formira već 8 godina, 9. je zajednica srpskih opština, šta s tim da radimo? Podsećaju stalno da se sve obaveze moraju ispuniti. Mislim da se polako krećemo ka ovom takozvanom kiparskom modelu beskonačnih pregovora, ukoliko zaista se ne shvati da ozbiljan posao na pronalaženju kompromisnog rješenja koje će biti prihvatljivo za obe strane i koje će biti primenjivo da je to jedino. Čini se da je to sve dalje, to je kompromisno rešenje. Da, čini se da je dalje, a ponekad vam se čini da je tu pored vas i da može da se desi, ali ceneći napor svih posrednika i svega, ne verujem u mogućnost da bez Sjedinjenih Američkih Država ovaj proces bude priveden kraju. Moram da vas pitam i za poset, unavljena je poset Angele Merkel. Posetit će Tiranu 14. septembra. Da, sastaće se sa liderima Zapadnog Balkana. Koliko je poset Angele Merkel Srbiji važna sada kada ona odlazi praktično u penziju i kakav će njen uticaj biti i kasnije? Da li će imati nekakav uticaj? Pa to bi bila neka oproštajna poseta. Ipak je ona i samim iniciranjem berlinskog procesa i zainteresovanošću za Zapadni Balkan doprinela da se ipak neke stvari malo pomere s mesta, jer ona ipak politički autoritet, kakav sada među njenim naslednicima ne vidim. Ali da ne sudimo prerano. Izbori su, kao što rekao, za par nedelja. Vidjet ćemo da li će naslediti njen partijski kolega Lašet ili će socijaldemokrate dobiti kancelara. Šolc je tu najozbiljniji kandidat. Zeleni su tu, ali niko od njih... Svi će u stvari biti, imaju hendikep, bit će upoređivani sa Angelom Merkel, koja je 16 godina bila na vlasti i predstavljala nekako stup te evropske politike, donosila i popularne i nepopularne odluke, političku cenu plaćala odlukom da otvori vrata Evropske unije za 1,000,000 i nešto migranata, ali ona je bila ubeđena u ispravnost te odluke. Je li radila dobro svoj posao? Jeste. Pa većina Nemaca će vam to reći, njenih sunarodnika, većina Evropljana. Mislim da bi se složila sa tom ocenom. Ali s druge strane, naravno, imala je i propusta i nedoumica i nekih čudnih odluka, ali kad sve podvučete, ipak je ona bila veliki lider. Govorim već u prošlom vremenu. Tako da želi da obiđe i Srbiju, na stranu bilateralni odnosi Srbije i Nemačke koji su nama jako bitni. Nemačke fabrike zapošljavaju preko 70.000 radnika. Ovde velike su nemačke investicije. Kažem, na stranu to, ali važno je da Angela Merkel ostane upamćena kao neko ko se zaista zalagao za tu evropsku perspektivu Zapadnog Balkana. A hoće li imati uticaj i nakon odlaska? Hoće li njena reč biti važna? Da, nešto nemam utisak da će se to desiti. Ipak se ona povukla i pre izvesnog vremena i sa partijskih funkcija i pripremala je svoj odlazak. Samo bojim se da nije baš pripremila naslednika. Ali to su ipak njihove odluke. A to što dolazi u Tiranu, želi da okupi opet lidere sa Zapadnog Balkana. Berlinski proces, pa... Pardon. Poslednji sastanak berlinskog procesa nedavno je bio u julu, gde je ona opet sve okupila. Bio je virtualni doduše. Želela je da tu nekako dođe do nekog velikog dogovora, sporazuma. Međutim, toga nije bilo. Čak nije bilo ni zaključaka sa tog skupa. Sad će, evo, ja mislim, probati još jednom, ali teško. Kosovo tu želi da bude tretirano kao ravnopravni partner, kao država. To nije moguće. Srbija ne priznaje nezavisnost Kosova, to ne priznaje ni Bosna ni Hercegovina, tako da oproštajna poseta i lepe želje za penziju. Dobro, mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za naš jutarnji program.